Srdačan pozdrav, dragi pratitelji Kavu studija. Danas su naši gosti iz udruge Petka, čiji su predstavnici ujedno i naši sugrađani. Evo, dobrodošli u naš studio i hvala što ste se odazvali našem pozivu. Evo, za početak, ukratko nam se predstavite i koja je vaša uloga u udruzi? Evo, ja sam Igor Beno, tajnik i član udruge jedan od osnivača. Josip Pavlović, predsjednik udruge Petka Peronika i osnivač. Ivan Bukovac, član udruge, samo i osnivač. Pa evo, recite nam nešto o udruzi, kada je osnovana, koji je cilj, znači, osnivanja te udruge? Udruga Petka Peronika osnovana je u travnju mjesecu 2021. godine, ali je u nama, u našim mislima, ona bila već nekoliko godina ranije. Samo smo bili ljeni da to stavimo malo u zakonske okvire. Svi smo mi u biti volimo, znači, prirodu, volimo povijest, volimo narodne predaje i kroz priču radimo skupa u škole, ja i on, i kroz priču došli smo na ideju, ajmo to sad malo ozakoniti. Ajmo napraviti neku udrugu, jer ja sam već član jedne udruge Ronilačkog kluba Pir Kardea, dugo godina već, i onda sam vidio koliko se može, kad ste udruga, postići na nekim projektima. Znači, dovući neke financije, kupiti neku opremu. Zbog toga smo i mi osnovali udrugu da sve naše ideje realiziramo preko nekih projekata. Cilj udruge je osvijestiti naše sugrađane na nerazvikane arheološke, znači, arheološka mjesta koja mi imamo ovdje u općini Čapini. Uvijek se spominju, uvijek, pa stalno ista mjesta. Čapina je jedno mjesto koje je bogato arheološkom baštinom i prirodnim ljepotama. I takva neka mjesta nećete naći nigdje, osim da su navedena u nekim agencijama koje se bave s tim pitanjima. Ali nikakvih podataka o tome nema. E sad, Petka Peronika, potrebno je prvo objasniti zašto Petka. Petka je skraćenica jer smo mi udruga koja promovira povijest, ekologiju, turizam i kulturu. I to je akronim, znači Petka Peronika. Peronika je riječ, biljka koja sve to prožima u svim tim kategorijama. I u povijesti, i u kulturi, i u turizmu, i u ekologiji. U biti, kako ide mitološka priča o Peroniki, u biti počinje sa grčkom mitologijom, o božici Iridi. Znači, božica Irida, ona je bila glasnik bogova, a Irda na grčkom znači duga. I gdje god duga bi dodirnula tlo, tu bi nastao cvijet iris. Kako duga ima raznih boja, tako i ona boja koja bi prva dotakla tlo, cvijet Peronike bi poprimio tu boju. Mi danas imamo, ne znam, 7 različitih boja od biljki Peronike. Znači, imamo ljubičastu, imamo plavu Peroniku, žutu Peroniku, zelenu Peroniku, narančastu Peroniku. Znači, kad vidite sve sto dugne boje, stari narodi su to primijetili i stvorili su mitološku priču u tome. Kasnije, u predantičko vrijeme i antičko vrijeme, znači, na ovom našem području, ajmo reći, prebivaju iliri. I ilirma je to sveta biljka, znači božija biljka. I Rimljani su tu provinciju nazvali ilirik, prema narodima koji su tu živjeli, dali su im jedno ime ilir i provinciju ilirik. I iliri su trgovali s Grcima, znači s grčkim državama i grčkim kolonijama tu po otocima na Jadranu. I upravo je ta eterično ulje od biljke Peronike ili iris, kako su je zvali, s naše podnjube dobilo i naziv iris, rimski, latinski naziv iris ilirikum. Kasnije Peronika dobiva naziv prema staroslavenskim
mitovima o Bogu Perunu i njegovoj ženi božici Perunjki. Ali je paralelno sa grčkom mitologijom, Perun je bog gromova. I mitologija ide toliko dalje, onda gdje bi udario grom, tu bi nikla Perunika, slično kao sa dugom. Tako kao što vidite, znači kroz povijest, kroz uvijek je Perunika bila na našem ovdje području neka sveta biljka, božja biljka. Pa i 2000. godine Hrvatska je Peruniku proglasila nacionalnim cvijetom. Ko sve čini članove udruge, evo tko se sve može priključiti? Evo ja ću, ajde. Članovi, prvo, nas je nekoliko osnivača tu u udruzi. Točno smo zadovoljili onaj broj osnivača koliko je zakonom potrebno u udruzi. Kasnije u udrugu se spojilo još par drugih ljudi. Imamo dosta suradnika, jedan od suradnika kojeg često koristimo u udruzi i koji često surađuje s nama je naš kolega Ernesto Markota, akademski umjetnik. Imamo sekciju u školi, audiovizualnu sekciju, pošto radimo u osnovnoj školi Lipanjske Zore, onda nam je najlakše bilo uključiti u djecu iz naše osnovne škole jer smo stalno dole s njima. U udrugu se može uključiti kod god ima poštene namjere, jel, kogod hoće pomoći. Evo, zna se cilj naše udruge, promoviranje, najčešće snimanje videomaterijala, dokumentaraca. Tako, kogod misli da može nam nešto pomoći, mi bi vrlo rado prihvatili svakoga. Evo, na području književnosti i umjetnosti stvorena je jedna knjiga, Kamen priča. Kako je došlo do toga djela i koja je tema, znači, i ko su evo bili svi suradnici? Pa evo, na tu ideju smo došli kolega Ernesto Markota i ja prije neki isto 2-3 godine kada je naša udruga ono postala opet, kao što Josip kaže, u ideji, a još je nismo realizirali. Cilj te priče, te knjige je bio nekako afirmirati ovo naše podneblje, općinu Ravno i grad Čapljinu, odnosno te sve ljepote i zaboravljene lokalitete koje ovdje mi posjedujemo. Što se tiče same knjige, tu moram istaknuti dizajnera Marija Mača koji je jako fino grafički oblikovao sve to. Knjiga se sastoji, znači, od 10 pripovjedaka, 10 kamenica i 10 ilustracija. Dakle, ja sam pisao te priče, a Ernesto je pravio kamenice i ilustracije, onda smo sve upakirali jedan paket. E onda smo tu priču digli opet na jedan viši nivo, jer se uključio i Josip, znači i udruga i Buki, na način da je Josip išao sa mnom po tim lokalitetima, snimao i tako, pravili smo te nekakve video priloge, a ja i Buki smo članovi isto benda Teres Laves. I onda smo na neki način iskoristili i taj dio glazbeni da to bude i scenski i vizualno i glazbeno i da nekako spektakl tako da bude nekako dojmljivo i upečatljivo. I Buki je napravio tu instrumentale od Tera Slavesa koji su savršeno uklopili u taj video koji je Josip napravio i tako sve u svemu bilo je to jedan multimedijalni događaj. Imali smo promociju u hotel tu Prezident u Čapljini i u Ravnom na jednoj mističnoj lokaciji, na jednoj lokvi u Trebinji, u mjestu Trebinja. Eto, ovim prilikom se zahvaljujem tamo i Tomislavu Batini koji je bio na neki način naš vodič kroz općinu Ravno. Evo, dragi pratitelji, sada ćemo pogledati ovaj prilog. Thank you.
Narukvica Ardea, njihov je trag postojanja. Ne znači im ništa hoće li je netko ukrasti, jer ona je ispunila svrhu. Spojila ih je i sačuvala do vječnosti. Ali znači i meni. Zato želim da stoji točno na onom mjestu gdje si je i našao. Zanimljiva priča, rekoh. Sliči mi dobrom filmskom scenariju. Zapuhnuo je vjetar i čuo se zvon u tagini. Pogled mi pade na čapljinu. Zapitah se kakve li tajne krije. Okrenu se prema Juri s namjerom da još nešto kaže, ali on više ne bi tu. Otišao je kako je i došao, nečujno. Kao da je otpuhnut vjetrom. Pitao sam se je li sve ovo bilo priviđenje, jesam li uopće razgovarao s tim čovjekom. Evo i sekcije mladih iz kojih je proizašao film Drijeva, film Jedine prave istine, pa evo kako je došlo do te ideje? Pa evo, opet Josip je rekao malo prije da smo već dugi niz godina, pošto radimo nas dvojica u školi, imamo te sekcije rad s mladim, rad s djecom, i onda smo na neki način napravili tu korelaciju između škole i udruge, i djeca koja su inače išla u dramsku sekciju osnovne škole Lipanske Zore Višići, onda su oni isto odglumili u tom filmu koji smo napravili, ajmo reći, bez nekakvog velikog budžeta, ali istaknuo bi Trojanskog pivo, koje je bio, hajmo reći, jedan jedini sponzor toga filma, i u priliku kojem se tako opet zahvaljujem. Film je inače sniman 2019. godine na lokacijama Gabele i Stoca. U biti govori o tom nekakvom, hajmo reći, mističnom putovanju kroz vrijeme, gdje se Gabela prikazuje kao nekakvo mitsko mjesto, najprvo u toj priči o Troji, a kasnije i kao Drijeva, kao poznato trgovačko središte u srednjem vijeku, pa sve do današnjih dana. A to smo mi napravili na jedan, ajmo reći, humorističan, zabavan, pa pomalo i sarkastičan način, ali čisto da skrenemo pozornost na važnost Drijeve, na važnost Troje, na važnost Gabele i onoga, i te priče koja je bila tijekom 80. godina, koje, evo, vidjeli smo, znači, nakon smrti Salona i Sapraisa potpuno zaboravljeno. Spomenuli ste Salona i Sapraisa, pa što nam možete reći o tome? Pa da, s nama u udruzi je, evo, pokojeni Dragan Pradica bio, turistički djelatnik u općini Čapljinu već dugi niz godina. On je doveo prvi Praisa u Čapljinu nekoliko puta, ugostio ga, preuzeo Praisove ideje, Praisovu teoriju o piliju u Gabeli. Troja je bila država, jel, ne samo u Gabeli, nego Sveti grad Iliji se nalazio točno u Gabeli. I ta jednostavno teorija u tom vremenu nije zaživjela. Jel. Kod nas je bio komunizam, u tom trenutku to nije odgovaralo. Kasnije, prošle su mnoge godine, teorija je ostala teorija, ništa se po tom pitanju nije radilo. A evo, nedavno je preminuo naš Dragan, istaknuti član naše udruge, koji nam je ujedno bio i savjetnik na nečiji način, ili bio najstariji među nama. Što se tiče Praisove teorije i Draganove teorije, znači koja je, mi ćemo nastaviti s tim radom u neko dogledno vrijeme, ako ništa bar promovirat, nemamo financija i nemamo mogućnosti da nešto kopamo, ali promocijom nekih video materijala i razradom u potpunosti njihove teme na ovom području, pa mi ćemo se potruditi da snimimo neki dokumentarni film. Evo, dragi pratitelji, sada ćemo pogledati prilog. Tako sam ti ja žaru spaljivo da im ne nazdosi i ponjivi. Znaš, ugušim sve paprike. Šta je na okrbiti?
bolesti. To je čovjek zaražen kugom, najopakijom bolešću srednjega vijeka. Zvali su je i crna smrt. Pobila oko 75 milijuna ljudi. Nije zabišla ni ove krajeve. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, ja bi ako može prošao. Te, imaš propusnicu? Ja sam sam po sebi propusnica. Pa ima, imaš li što uzaš? Imam kugu. I tu već mijenja stvar. Majstore. E onaj. Moram ja vam kočuje kao ti, te ti ovo ne brzim. Dobar, dobar. E, glava. Slušaj, ja ću se pusti sam. Pusti me da spam. Jako ste ljubazni. Ma ništa. Vi ste jedini čovjek koji nije odbio za zagrlit kugavca. Također jedna od vaših misija su i, evo, i reportaže, odnosno audiovizualni uradci. Pa evo, tko je zadužen za to i kako birate područje koje želite snimiti? Pa evo, u 21. stoljeću, promatrajući djecu, rijetko ko išta više čita. Stalno su na digitalnim medijima. Znači, glavni im je YouTube, TikTok, jel? Pa smo se morali i mi prilagođavati tom digitalnom mediju, videu. Tako da bi najlakše pristupili najmlađim generacijama i starijim, jel? Ali na mlađim svijet ostaje. Mi smo organizirali tu jednu audio-videovalnu sekciju u školi. Pokrenuli smo. Djeca su tu i glumci, i statisti, i rade na programima. Programima za animaciju, programima za montažu videa. Naše je da imalo uputimo, oni su dosta kreativni. Krenuli smo s tom idejom, evo imamo sad dva projekta. Prvi projekt radimo s djecom. Nismo ga još imenovali. Projekat je već u nekoj srednjoj fazi, evo, nismo sve snimili materijala. Uključili na smo i zavičaja, tema je uglavnom zavičaj gdje će učenici prezentirati svoja mjesta, znači gdje žive, kroz neka povijesna događanja, kroz neke prelijepe kadrove iz svoga sela, jel, svoga zavičaja. Napravit ćemo neki animirani dio i Ernesto Markota, koji je nam ujedno i kolega, a i suradnik tu, napravit će i neki mural na školi. Tako da smo uključili i informatiku, i dramsku sekciju, i likovnu umjetnost, znači u radu s djecom. Drugi projekt je gomila u Zlatu. To je prepoznala turistička zajednica HNŽ-a. Federalno ministarstvo turizma. Prošli smo taj projekat koji smo napisali. Dobili smo neka financijska sredstva, pa mislim da ćemo ove godine realizirati taj projekat. U biti snimanje dokumentarca o jednom mjestu za kojeg malo ljudi zna, a veoma je mistično i obogaćeno legendama. Evo kešte, ja sam preko, znači, tom audio-vizualnom dijelu, moje audio. Znači, Igor također sudjeluje sa montažama i to, ajmo reći, tvoj dio. U tome Josip je informatika, snimanje, dronovi tako. Rasporedili smo to nekako da svak pokrije jedan segment i u biti imaš jednu dobru cjelinu s kojom možeš raditi, baš pokrit sve. Tako da, a što se tiče sami podloga i ovo što radimo, glazbeni podloga, ono kao svugdje kad kreneš, tek kreneš, onda koristiš neke materijale koji se gomilali godinama.
prije, za početak, a i tako smo i ova pjesma Kruga koju ćemo promovirati u ovome podcastu, to je Bukovo gorje, čiji ja i kolega smo taj Bentheimers projekat, radim u sklopu udruge i znači autorske pjesme. Što se tiče glazbe, radim u Bukovo gorje, ja i kolega, s tim ovako naravno za video uratke koje, hajmo reći, trudimo se uraditi nešto, pogoditi tu... Beat. A, beat, da ta glazba prati nekako taj video, da to ima smisla nekog, znači da... Tako da evo što idemo, nadam se, u nove projekte radit ćemo nešto svježo, ovo večera što će se promovirati, znači pjesma Kruga, to je jedna reciklirana, hajmo reći, glazba, tekst je na novo urađen, to sam samo htio, hajmo reći. Podržali ste i neke akcije, jedna od njih je ekološka akcija pod nazivom Eko rijeka Krupa, također ste organizirali razne izlete, pa što su sve tamo činili i koji je neki krajnji rezultat svega toga? Pa evo ja mogu za Eko akciju Krupa, kako sam ujedno član Romačkog kluba Ardea, mi smo dvije udruge, novoosnovana udruga Petka Perunika i Pirka Ardea, Romački klub. Napravili smo zajedničku akciju, znači čišćenja rijeke Krupe. Skupili smo se jedan dan, organizirali smo kasnije ručak. Na staroj cesti mislim da je restoran se zvao doli. Znači, ja sam sudjelovao sa Pirkardeom jer sam ronilac pod vodom, a moja ekipa gore iz Petke Perunike, oni su bili gore, čistili su, ajmo reći, smeće, površinski i pomagalo nama sve ono smeće što smo izvadili iz dubine, morao je netko povući na čamac i dalje smjestiti na obalu. Tako da je jedna bila fina akcija i medijski popraćena. Izvadili smo dosta smeća, pa evo, mislimo i ove godine nešto tako slično napraviti. Evo kako smo mi, udruga koja se bavi i nekakvom edukacijom djece i mladih, s vremena na vrijeme, red je hipočastiti u djecu nekakvim izletima i slično, ukoliko smo mogućnosti, tako smo organizirali na Budisavinu izlet i u Davorstvu. Cilj nam je opet da ti izleti budu nekako i istraživački i avanturistički, nekako, da djeca na licu mjesta osjete tu prošlost, osjete nešto što zaista imamo u našem podelju. Evo, primjerice, Davorstvo on taj koji stvarno malo ko vodi računa o tome, a to i velika je mistika što je u biti taj grad sa tolikim megalitnim kamenjem mogao predstaviti. Upravo radimo i jedan video, sigurno će i on biti brzo gotov, baš specifično vezano za Davorstvom, za određeni fenomen koji se događa Davorstvom za Božić, ali o tom potom to ćemo kasnije objaviti i reći nešto o tome. Evo, stvorena je također i web stranica, pa sve, znači sva sadržaj koje smo večeras spomenuli, moći će ljudi pogledati. Također, možete spomenuti i vaš YouTube kanal i sve. Stranica je u izradi, nije još u potpunosti gotova, izrađuje se. Tijekom godina nakupilo se dosta toga materijala, stranicu nismo imali, kad smo dobili neka financijska sredstva, onda smo i platili da nam se stranica napravi. Zakupili smo domenu, sad se to fino slaže po kategorijama, tako da stranica će biti obogaćena već nekim novim stvarima i onim starim stvarima. Imamo svoj YouTube kanal, imamo svoju Facebook stranicu, neke od tih stvari koje će biti na stranici ima već i na Facebooku. Paralelno, ko prati može i pročitati nešto. Na YouTube kanalu ima dosta naših videa, pa neke još nismo objavili, ubacujemo pomalo, pa vidit ćemo, s vremenom će biti sve više i više toga. Ako nam posao bude dopušten. I druge obaveze. I evo za kraj ćemo spomenuti glazbeni projekt pod nazivom Bukovo gorje. Pa evo, recite nam nešto o ovom projektu, a zatim ćemo premijerno prikazati i
video uradak za pjesmu Krug? Pjesma Kruga. Pa evo, kao što je Ivan rekao malo prije, ova Bukovo gorje je moja Ivanova jedna originalna autorska ideja, a ona je u biti plod nekakve dugogodišnje suradnje, znači glazbene koje smo imali kroz različite bendove i tako dalje. Srednja škola. Tako, od srednje škole se to vuče, tako da, da je možda sad u ovom vremenu došlo, došlo su sve te nekako ideje, ono, sazrele su u nama i ovaj, na, na taj način želimo ovaj, glazbeno se izraziti. Sad, ovaj, što se tiče same strukture toga, ja sam tu više za tekstove, Buki je za glazbu, pjevamo skupa, ono, znači ono, aranžiramo i tako dalje. Ovaj, dakle, većinu toga, znači, Buki uradi u miksa, znači u svom studiju Jaz u Strugama, ovaj, koji je inače dom, opet, bendu Tera Slavis, tako da je sve, i pjesma Kruga, jel, sve se nekako vrti u krug, svi smo to u nekakvim ovaj, sličnim stavovima i razmišljanjima, a sad što se tiče tematike tekstova, tematika tekstova, znači Bukovo gorje je projekt u sklopu naše udruge i tako tekstualno se bavimo upravo ovaj, tom starinom, tom mitologijom, to, tim narodnim običajima i predajima, a žanrovski, hajmo reći da je to ovaj, spoj etna i roka, tako, ajmo reći tako grubo, ali ono, znači, to ima puno podvrsta, evo, može Buki o, o samom glazbi nešto još. Ma da, eto, mislim, kažemo, projekat, jer više ljudi je planirano je da sudjeluje više ljudi kroz Bukovo gorje. Na primjer, ne dobro, mora mi smo biti... Kostura, ali imamo da. Sad i suradnju, još surađuje vizualno, Mate, ovaj, Bevanda surađuje u glazbi, ono... Da, sve ja to spoj, ne znam, Ljubuškog Čitluka, Bletnice, Čepljine, što se godinama prije, znači, što smo svi sudjelovali u nekim udrugama mladih i jedni drugima pomagali. Pa i Frama na kraju krajeva, Frama, mi smo je, baš ovdje, se, ja i Buki smo se upoznali u ovom prostoru. Da, nekad osnovna škola sam ja bio tu, već, išli smo na Framu i bila je neka predstava tada da se ovaj, radimo. Framile je stvarno čovjek koji ono... je vrlo, vrlo značajan, znači općenito za kulturu grada Čapljine koji je toliko toga angažirao i koji okupljao mlade ljude, možda nam dao i neke u to vremenu. A je, bitno je bitno i to, ovaj, na pomentu, u vremenima kad smo mi, samo reći, formirali kao nekakvi glazbenici, to da nije bilo Framile i te neke njegove ruke koja je pomogla nama svima, znači kao prvo i da kao neki, ajmo reći, 20-godišnjaci, uspijemo neku udrugu osnovati da, da se može svirati negdje, pa, pa same tehničke strane, znači, dosta toga možda se ne bi odigralo kako se odigralo, da, da nije bilo te, hajmo reći, neću reći pomoći, ali Framile uvijek znao prepoznati. Ako će neko da radi, ako neko će da ima volju, on to prepozna i rekne, momci, vidim, ima se volja, ima sve, ja ću ovo pomoći, ostalo što se može da se... Tako smo mi krenuli s udrugom Mladi Mač, tada s festivalom Farsa koji se 8 godina održavao. I kroz sve to, naravno, kroz dobru dugogodišnju suradnju i prijateljstvo, onda se nastavlja, naravno, i dalje, kroz neke projekte, kroz udrugu Perunika, kroz Bukovo gorje, Tera Slaves i tako. A sada ćemo premijerno poslušati pjesmu Kruga. Čuje što bez glasa namepljuje. Volim vola kao voli sjeno što im gazda daje. Vozim kružno ravno cestom dok se oni bodu kraje. Jarilo i tjera ljersko pjesmo zaokruži cesta. Magla podno oči u planine. Nestan se neće da mi zvijezde plešu povraca. Čuje ruje na mjesecu mujo mujo kremu konja kuje. Rovu zoru moga vidom kruga. Drevna prošlost mi oslika. Dok smo
pred jedna mjeseca 360 godina. Ljuti, veljača, mešni, bokokraj, suhi, brokani, gledni, žarki, gruden, grijaznik, suden, snježan, prosinac, prosinec, berezen, stakan, prigad, travanj, svetan, kvitan, svipan, lože, trava, lipan, vrešnje, čeršnja, crveni, grujen, berezen, žopten, listopad, šumobavljaj, koča, izot, červen, zarev, sečen, brzo za srpen, čnjiven, šetvar, gumnje, kolos, protuver, bartani, kaldar, kodar, kože, stvarni. Hladna zima umrijeće, nakon sječna sječe. Naše sveće, proljeće, sveće, naše drveće, svako naše proljeće, proljeće, ko stoljeće. Mnogu zoru moga vidog kruga, drevna prošlost mi oslika. Dok smola gluho buha, drži okvir naših slika. Al kad jure ja ne pojuri, na beležu se čuje pa. Srce harmoniju čuje. Evo, dragi gledatelji, zahvaljujemo vam što ste pratili i ovaj podcast. Pratite nas i dalje za još zanimljivog sadržaja. Zahvaljujem se večerašnjim gostima i evo do sljedećeg susreta. Božji vam blagoslov i srdačan pozdrav.